Prije utakmice uvertira, prekrasna koreografija za Ranierija koji je to apsolutno zaslužio. Da, Ranieri će inače u Torinu odraditi tu svoju posljednju utakmicu. Od Olimpika se definitivno oprostio i to je bilo dosta emotivno. Sjajna trenerska karijera definitivno iza njega. Velike stvari napravio, odlazi kao apsolutni kralj Rima, premda kao osmog gledaju Francesca Totti. Pa da, mogo bi biti pomoćnik neki Tottiju. Ali stvarno u situaciji u kojoj su bili kad ih je preuzeo i sama si rekla prije nekoliko emisija, oni su bili u jednom trenutku najuspješnija momčad do 2025. Da. Što je nevjerovatno. Sjajan trenerski opus Ranierija i opet odlazi kao pobjednik, odlazi, pa ja mislim da će ostati čak i upisan, možda ne baš blještavo zlatnim slovima u Rominoj povijesti, ali čovjek koji je uspio preokrenuti jednu onako, izgledalo je kao izgubljenu sezonu.